Hvala potpredsjedniče. Uvaženi kolega Šuker, slažem se s vama da je važna točnost podataka statističkih jer prema njima ćemo biti definirani okvir koji će Hrvatska uplaćivati u europski proračun, a i u konačnici koliko ćemo moći povući sredstava i nužno je da ti podaci budu što točniji i zato je važno osnažiti Državni zavod za statistiku, ali sam se javio za repliku da vam kažem od kud ti podaci, dolaze s terena, od obrtnika, poduzetnika, obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva i često kad razgovarate s njima čujete od njih da su to prekomplicirane stvari i da ih se prečesto maltretira sa silom tih podataka koje moraju dostaviti i treba osmisliti modele kako to pojednostaviti da bi imali što brži i što kvalitetniji podatak, a drugo kako očekivati od čovjeka koji se bavi s proizvodnjom mlijeka da dobije 2 do 2,5 kune za tu litru mlijeka, nema šanse da od toga živi i da onda još kvalitetno popunjava podatke i na vrijeme šalje. Moramo osmisliti modele prije svega da ljudi mogu živjeti od svoga rada, a onda će oni s radošću ispunjavati te formulare. Odgovor poštovanog zastupnika Šukera, izvolite.